Etnoplugged in Orašje 2015. Od 20. do 22. studenog ove godine Centar za kulturu Orašje organizira prvi World Music Festival na ovim prostorima Etnoplugged in Orašje 2015. Trodnevni program festivala nam donosi 20. studenog petak, večer sevdaha i starogradske pjesme u izvedbi Zrinke Posavec. Publika će moći uživati u originalnim izvedbama u kojima se prepliću etno, džez i orientalni zvuk. Koncert počinje u 20 sati u kinodvorani u Orašju, a ulaz je besplatan. Prvog studenog, subota, multimedijska radionica na koju se pozivaju svi ljubitelji etnozvuka i fotografije. Prijave za radionicu se primaju do 20. ovoga mjeseca u prostorijama Centra za kulturu Orašje ili u fotoklubu Orton iz Orašja. 22. studenog, nedjelja, cjelovečernji koncert putokaza višestrukih dobitnika Porina te sudionika Eurosonga, jedinstvene pojave na hrvatskoj glazbenoj sceni koja svojim glazbeno-scenskim nastupima nikoga ne ostavlja ravnodušnim. Koncert je u 19 sati u kinodvorani u Orašju, ulaz je besplatan. Pokrovitelji festivala, Ministarstvo prosvjete, znanosti, kulture i sporta Županije Posavske i općina Orašje, medijski pokrovitelj Radio Postaja Orašje, partner festivala Fotoklub Orton Orašje. Etnoplugged in Orašje 2015.